Lijepi pozdrav i dobrodošli u 60 sekundi za novi život. Moje ime je Zoran Vignjević i pitanje danas nam postavlja Sanja. Sanja pita kako pomoći nekome ko nije svjestan da mu je pomoć neophodna. Sanja, hvala na pitanju i odgovor na ovo pitanje je vrlo kratak i jasan. Nikako. Ne možete nikome pomoć ko nije svjestan da mu je pomoć potrebna. Ovo je, ja mislim, najteži dio mog posla. Vidjeti potencijal u ljudima i gledati ih kako s tim potencijalom ništa ne rade. Stvar je u tome da sve ono što želite je povezano sa određenim nivoom svijesti. Mi govorimo o 7 nivoa svijesti gdje su prva 2 nesvjesno idemo kroz život. To je ono što zovemo životinje i ono što zovemo masu. Životinje su osobe koje su reaktivne, znači žive izvana prema unutra. Ono što im se događa izvana uvjetuje kako će se ponašati, je tako? A masa radi ono što rade svi. Da bi mogli nekome pomoći, trebali bi doći barem na nivo 3, aspiranta, da nešto žele od svog života, da bi im mogli pomoći. Ukoliko ne zadovoljavaju tu jednu malu sitnicu, je tako, tu veličinu, da imaju želju, da napreduju, neće raditi ništa. Zbog čega? Zato što jednostavno, kako ste i sami rekli, nisu svjesni da im je pomoć potrebna. Znači, prvi korak bi bio dizanje nivoa svijesti, a to bi značilo da moraju osjećati potrebu za promjenom. Ako toga nema, nema ničega. To je bilo 60 sekundi za novi život. Hvala lijepa što ste bili sa mnom i vidimo se u jednom od sljedećih videa.